Mišić odgodio, uzeo godišnji odmor da spremi snage. Sa njima ulaze navijači iz svih tabora. Sa Đukićem i Babićem proslavljaju pobjedu i Simić i svoji. Idemo ih uslikati ovdje zajedno. Pekar sjedi dolje. Pekar sjedi dolje. Jedna slika. Kanđiju odloži. Slikajte ovo. Sretno da bude. Sjedi dolje. Posle Đukića i Babića Duško Janjuz i Rasim Mešić, prvo uparivanje. Da budu spremni. I broj 3 Božo Malić. Aplauz za Đukića i Babića, u cugu su to nosili do kraja. Reci zvone. 0-24 0-0.